kako doći do boljeg, zdravijeg, uspješnijeg života sa više para i više ljubavi i više svega pozitivno, ja? Kako doći dotli da imaš jedan taj život gdje kažeš, ej, ovo je stvarno lijep život, prelijep život. I to ću probati u relativno kratko vrijeme objasniti, jer to je veliko pitanje i dosta ima pitanja što poslije tog pitanja još dolaze i tako dalje. Nećemo moći pričati sad ovdje sat vremena, možda nekad tako neki duži video ili intervju radili, onda možda o tome malo više u detalju pričati, ali dekaf kava samo mogu preporučiti. Nemojte biti ovisni o kofeinu. Kako doći do zdravijeg života i do uspješnijeg i bolje i više stabilnosti? Jedini i ne jedini, ali najbolji način doći dotle, najbolji što sam ja u svom životu sada doživio, najbolji način doći do tog života je ako oko sebe imaš ljude što i oni sebe pitaju kako doći do boljeg, zdravijeg, pametnijeg, uspješnijeg života sa više para i tako dalje. Vidiš, ti si prosjek od ti ljudi s kojima najviše vremena provedeš. I ako si ti toliko motiviran, gledaš videoklipove i druge video i kanale i uspješne kanale i sve to, i onda dođeš u svoj krug obitelji i oni kažu, mali, šta si to ti gledao? Ti kažeš, ja sam gledao neke videe za uspjeh, i kaže ti obitelj, ma pusti to, nema to uspjeha, to samo ako ne znam šta uradiš, onda tako. Ili dođeš u tvoje, recimo, krug prijatelja, i prijatelji samo igraju igrice cijeli dan, puše travu, uzimaju droge, ne znam, samo piju. Ništa protiv alkohola, i ja volim popiti nekad i feštovat s ljudima, ja. A few moments later. Ali ne svaki dan. I znači dođeš u taj krug, imaš toliko motivacije, hoćeš krenuti svoj biznes, na primjer, i oni kažu, ajmo balan popit malo nešto, ajmo sjesti, ajmo popričati, ajmo na kavu 5 sati, ajmo to, ajmo ovo. I to svaki drugi dan. Onda ćeš ti, koliko god ima motivacije, nećeš doći dotle gdje si možda sebi zamislio da kažeš, ja hoću stabilniji, bolji, uspješniji život, šta god je tvoj cilj, veći cilj. Trebaš ljude oko sebe što imaju isto slične ciljeve. I to ti ja mogu reći, to je bilo najveći razlog zašto sam ja u ovim 8 godina, eto sada 8 godina sam samostalan, onda sam tu sa firmom krenuo, zadnje 2 godine tu drugu firmu krenuo, onda svakakvi stvari sam krenuo u zadnje 8 godina, ali mogu ti reći, najuspješnije su zadnje 2 godine, 2 do 3 godine, i to je najveći razlog, zato što sam ušao u krug ljudi, u jedan novi krug ljudi, gdje svak relativno slično misli kao ja. Eto, mogu ti reći primjer, prije tjedan dana sam s njima sjedio u Zoom call, jedan unde što je bio, on ima 15 radnika, trenutno imaju prometa jedno 2 milijone, 3 milijone godišnje, i drugi samostalan već dosta godina, ima velike klijente, treći imaju agenciju u Austriji i 60 radnika, i pričamo o tome, svak priča u tom krugu na Zoom call o tome šta je njegov problem i šta hoće riješiti trenutno i kako hoće zdraviji život, na primjer, živjeti. Onda smo pričali o tome kako oni hoće u 10. mjesecu ćemo biti na Ibiza u Španiji, pa ćemo se tu opet svi naći. Ako hoćeš to pratiti, možeš na Mateo Sudar tu pratiti, povezati se. I onaj, tu ćemo se naći u Ibici i onda ćemo pričati o biznisu i o tome jesmo li se držali toga što smo rekli. Na primjer, smo rekli da hoćemo do Ibice, da budemo malo još
da više, da smo zdraviji, da smo malo što se tiče i tijela uspješniji, ja, da smo malo više sporta uradili i da smo više fit dotli. I sad normalno, ako oni kažu, svi četvero, oni hoće biti fit do 10. mjeseca, pa neću ja biti jedini što ću dobiti 10 kila i udebljat se. Normalno, neću, jer to je moj krug ljudi. Ja sam izabrao taj krug ljudi i to možeš i ti izabrati. Taj krug ljudi to može izabrati. To nije samo što su tvoji prijatelji, sad moraš biti lojalan do života, do kraja života. To je ništa protiv lojalnosti. Ali, reduciraj eto to vrijeme. Reci, ej, ljudi moji, izvini, danas ne mogu na kavu 5 sati, ili danas ne mogu piti, ili danas treba mi pauza jer krenuo sam taj biznes. I ako ti dođe prijatelj i kaže, ma pusti taj biznes, pa od toga nema ništa, zaboravi ga. Onda ti nije prijatelj. Ne znam ili to sad grubo, ali tako jest. To je život, to je istina. Znači, ako ti kaže prijatelj ili obitelj, nemoj to, nemoj slušati, to nisu dobri ljudi za tebe u tom momentu, da ti daju neki savjet. Jer pitaj se, ko tvoji prijatelj je krenuo neki biznes? I kako ti on može dati savjet? Pa slušaj ljude koji su krenuli nešto i što su došli naprijed i što su uspjeli nešto, ja? I slušaj na njega ako hoćeš krenuti biznes. Nemoj pitati svoju obitelj, svoje prijatelje koji nisu možda nikad krenuli neki biznes uspješan. I znači, to je taj krug ljudi toliko bitan. I to danas u internetu možeš naći. Vidiš, ja sam imao Zoom call, ovaj jedan je u Austriji, drugi je u Španiji, treći je u Njemačkoj. Svi smo se našli na Zoom call i pričali o tome. I tako i ti možeš. To je bilo u te zadnje 2 godine najveći razlog i najveći razlog gdje je mene gurnuo naprijed i što sam došao dotle da drugčije razmišljam, druga pitanja, sebe pitam i pogotovo taj krug ljudi je bitno da su neki u tom krugu puno dalje od tebe. Da su puno dalje od tebe, da nisu u toj istoj situaciji svi. Bitno je da imaš par ljudi što su preko tebe i da ti par ljudi imaju nekog što su preko njega. Jer onda ti možeš naučiti nešto od njega i onda ti malo porasteš i onda daješ drugim ljudima taj savjet i tako svi možemo rasti. Znači, prvo gledaj i da je neugodno. Eto, za mene je bilo u nekim situacijama ono kao malo neugodno jer ovaj priča o milionima, o biznesu svojima, ja još nisam nikako došao do utle bio. Ja, znači, ono, kako ću sad, na kojem nivou ja mogu s tom osobom pričat, kako ja mogu toj osobi pomoći. Dok sam realizirao, ja ne moram toj osobi pomoći. Ja hoću drugim ljudima pomoći što još nisu došli do utle. I tako svak pomaže na neki način i dođemo svi malo do uspješnijeg i boljeg života. To je to razmišljanje i molim te, nađi krug jedan sa ljudima koji isto tako razmišljaju. Onda ćeš vidjeti kako će sve napraviti. I zdravlje, i duša, i pare, i šta god hoćeš da ti napreduje. Ja? Ok? Ljudi moji, čujemo se u sljedećem videu.